George danas su jako uzbuđeni jer vani pada snijeg. Mama, možemo li se ići igrati na snijegu? Da, ali jako je hladno vani, pa se morate toplo obući. Hurra! I ne zaboravite staviti kapu, i šal, i rukavice. Vani je jako hladno. Peppa i George moraju staviti kape, šalove i rukavice. Hajde, George! Peppa i George ostavljaju otiske stopala u snijegu. Peppa i George vole ostavljati otiske stopala u snijegu. Ojoj. To nije smiješno. George, idemo se grudati. Peppa je napravila grudu. Peppa i George baš se dobro zabavljaju. George, vrati se ti mali praščiću. Ojoj, možda je igra postala malo previše gruba. Oprosti, George. George, napravimo Snjegovića. Peppa i George grade Snjegovića. Najprije grade tijelo. George, ovo je Snjegovićevo tijelo. Sad rade Snjegovićevu glavu. Sada još trebamo ruke, oči i usta. George je našao grančice za Snjegovićeve ruke. Peppa je našla kamenčiće za oči i usta. Ovo mu je lice. Sad još trebamo nos. Peppa je donijela mrkvu da napravi Snjegoviću nos. Snjegović izgleda sretno, ali možda mu je malo hladno. Snjegoviću treba odjeća, da ga grije. George je našao odjeću koja će ga lijepo grijati. Snjegović sad nosi kapu, šal i rukavice. Mama i tata, dođite vidjeti. Mama je stavila svoju kapu, šal i rukavice. To je najljepši Snjegović kojeg sam ikad vidjela. Tata izgleda potpuno promrzlo. Ne nosi ni kapu, ni šal, ni rukavice. A, psiha! Tata, zašto ne nosiš ni kapu, ni šal, ni rukavice? A ne znam gdje su. Ne mogu ih nigdje naći. Mislim da ja znam gdje su tatini kapa, šal i rukavice. Tatini kapa, šal i rukavice su na Snjegoviću. O,